Upravo tako. Danas sam između ostalog u svom govoru ukazala da ovo neupitno jedinstvo svih saborskih zastupnika pruža dobru priliku da ukažemo i na neke naše specifične nacionalne okolnosti. Prije svega mislim da je dobro da u ovakvim temama, dakle u pitanju međunarodnih odnosa, pogotovo u uvjetima velike krize, Hrvatski sabor bude taj koji daje smjernicu i putokaz, okvir vanjsko-političkog djelovanja za predsjednika vlade i za predsjednika države, tim više što smo, nažalost, prečesto svjedočili tome da dva brda imaju različitu vanjsku politiku. Jedna država ne može imati dva različita vanjsko-politička stajališta, pogotovo u osjetljivim temama. Drugo, pozvala sam i predsjednika države i predsjednika vlade da na primjeren način pravovremeno razmjenjuju ključne informacije sa Hrvatskim saborom kao predstavničkim tijelom svih građana, ali istovremeno i sa čitavom javnosti. Mi svi zajedno moramo znati kakva je pozicija Republike Hrvatske, za što ćemo se zalagati, što ćemo predlagati na međunarodnoj razini i hoćemo li istaknuti činjenicu da zbog našeg specifičnog okruženja, naših povijesnih okolnosti i iskustva koje Republiku Hrvatsku prati, možemo biti ključan medijator u smirivanju tenzija. Hrvatska ima opasnost ukoliko se retorika kako smo svjedočili neposredno dan prije izbijanja ovog ratnog sukoba i nadalje nastavi podržavati. Ono što ovdje treba osuditi tu ambiciju jednog zaluđenog vođe koji se poziva na povijesne ruske granice u nekom novom naletu stvaranja i obnavljanja Velike Rusije. Krivo korištenje nacionalne i etničke pripadnosti sa krivim motivima u krivom kontekstu vrlo je vrlo opasno plodno tlo. Nažalost, takvoj retorici i dan danas skloni su mnogi zastupnici u Hrvatskom saboru. U tom smislu osudila sam ono prepucavanje od prije 2-3 dana između Milorada Pupovca, Ante Deura i Dragana Jeckov. Takvim govorima više ne bi smjelo biti mjesta u Hrvatskom saboru. Time ne želimo ograničiti bilo čiju slobodu govora, želimo suditi onaj način koji može dovesti do izbijanja novih sukoba i novih tenzija. I samo bih htjela napomenuti još nešto. Ovo neupitno jedinstvo je brzina reakcije Hrvatskog sabora da donese zajedničku deklaraciju, zajednički stav, zajedničko očitovanje o jednom bitnom međunarodnom pitanju, ujedno demantira aktualnu vlast koja vrlo često svoje zlouporabe demokratskih procesa na način da ovlasti prenosi na vladu i na druga tijela, oduzimajući saboru one ovlasti koje bi po Ustavu sabor trebao imati, pravda time da je situacija hitna i da je procedura raspravljanja u Hrvatskom saboru otežana i spora. Upravo ova deklaracija potvrđuje da tome nije tako. Ukoliko želimo imati stabilne, funkcionalne demokracije, onda parlamenti trebaju biti mjesto gdje se raspravlja i gdje se odlučuje, ali na temelju znanja, integriteta i nekakve odgovornosti prema bazi iz koje svaki zastupnik dolazi.